Ne možemo reći da ekipa Sporta nedjeljom često ima izlete izvan zege prstena. Naša dužnost je biti na raspolaganju prije svega sportu Metropole. No hajde, bilo je odlazaka, praćenje reportaža iz drugih krajeva, čak i iz inozemstva. No tada je to zaista bio važan neki moment. Rekli bi u našem poslu, čista istinska ekskluziva. O jednom takvom ćemo u sljedećim minutama. Sjećate se važne pobjede Hrvatskog olimpijskog odbora koju su čelni ljudi izvojevali otvorivši mogućnost rješavanja dijela egzistencije sportašima, prije svega onih iz borilačkih sportova, potpisom suradnje naše krovne športske institucije i oružani saga Republike Hrvatske, odnosno MORH-a. Krajem godine 19 sportaša je, podsjećamo, postalo djelatnicima vojske. To su dakle uglavnom vrhunski sportaši koji svojim natjecanjima ne mogu zaraditi dovoljno. E tu je HO uskočio, veslači, boksači, tekvandoisti. Svi će oni od 29. prošlog mjeseca, u to smo se tada uvjerili, imati svoj sportski centar u kojemu će se pripremati za svoja natjecanja. O čemu je riječ? O vojarni Kovčanje na Malom Lošinju. Predsjednik HO-a Zlatko Mateša i glavni tajnik Josip Ćop pozvali su ekipu Sporta nedjeljom na ekskluzivne snimke do jučerašnje vojarne. I upravo vi, poštovani gledatelji, svjedočite pravom potezu, sinergiji koja je nasušno trebala našem sportu. Svi skupa na poziv načelnika glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske generala Josipa Lucića podsjetili smo dakle budući Hrvatski centar za borilačke sportove na Malom Lošinju. U izaslanstvu HO još su bili i koordinator suradnje sa oružanim snagama Neven Šavora, te predsjednici Hrvatskog judo saveza, Hrvatskog karate saveza, Hrvatskog tekvando saveza, Hrvatskog boksačkog saveza, čiji će predstavnici u budućnosti dakle najviše koristiti sadržaje vojarne za pripremu sportaša. Vojarna Kovčanje, koja je već ovih dana izvanredan domaćin Hrvatskoj judo reprezentaciji, pripada skupini vojnih objekata predviđenih za pripreme vrhunskih sportaša prema zajedničkom sporazumu, rekli smo, HO-a i MORH-a iz rujna 2009. Predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora Zlatko Mateša i načelnik glavnog stožera oružanih snaga Josip Lucić i sam nekadašnji vrhunski judaš složili su se da će ova konkretizacija suradnje donijeti još snažnije napredovanje borilačkih sportova, koji u Hrvatskoj olimpijskoj obitelji čine čvrstu i djelotvornu skupinu sportskog članstva sa dvije olimpijske medalje, prije svega mislimo na tekvando. Uvjeti su više nego dobri. Mi se zahvaljujemo ovim putem svima koji su nam omogućili, MORH-u i Hrvatskom olimpijskom odboru. Evo, koristimo ovo prazničko vrijeme radno i nadamo se da ćemo se pripremiti bolje za narednu sezonu nego što je bila. A znate sami, ove godine smo u juniorskoj reprezentaciji osvojili tri medalje velike, dvije europske i jednu svjetsku. Pa neka bude jedna medalja više sljedeće godine, bit će dobro. Za šta se pripremate, koje natjecanje slijedi? Konkretno sada prvo natjecanje slijedi za naše mlađe seniorke, svjetski kup u Sofiji 29. i 30. siječnja. U isti dan se održava za juniore kup u Linjanu, znači isto 29. i 30. za našeg Juricu i za našeg Ivana. A prije toga se održava još jedan trening kamp u Linjanu, znači gdje ćemo se pripremati zajedno sa ruskom reprezentacijom. Pa mislim da je ovo stvarno fenomenalno područje koje i nama ovakvi uvjeti Judo savezu izuzetno trebaju. Savez je ipak mali i naše mogućnosti da financiramo pripreme u nekim skupim mjestima su praktički nisu moguće. Tako da ovakav jedan centar i tatami na Lošinju nama zaista puno znači. Prostor teretane je zaista impresivan. General Kruljac apsolutno može biti zadovoljan boksačkim znanjem. Hrvatski boksački savez već o resurse ove vojarne i ove dvorane koji si prostor koristimo već 3 godine. Ove 3 godine uz pomoć Olimpijskog odbora, normalno Ministarstva obrane i Hrvatske olimpijske akademije, mi smo oškolovali ovdje već 62 nova trenera. Sad smo u početnoj fazi novih sudaca, sljedeće godine ćemo krenuti sa liječnicima. Plus toga, kad je slobodan termin i sukladno novom ugovoru između Olimpijskog odbora i Ministarstva obrane, ovdje su dolazit će naši reprezentativci na pripreme pred velika natjecanja. Lokalno stanovništvo također može koristiti neke od resursa centra. Podvodno ronjenje, na primjer, ima uvjete svjetskih standarda. Stjepane, jeste zadovoljni? O, da, da, da. Ne, ja godinama ljetujem i kampiram kao klub, kao naš klub, karate klub.
Ovdje imali smo nekad i pripreme reprezentacije u Lošinju i mislim da je sama destinacija tako dobra da ljudi ni ne znaju šta dobivaju s ovdje. Mislim da će ovo dignuti sve ove borilačke sportove na vrlo visoke grane. Vjerojatno ideja može pasti svakom na pamet, ali da su general Lucić i gospodin Mateša, predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora, dugogodišnjim nastojanjem došli do ove faze da borilački sportovi dobiju jednu platformu u kojoj mogu graditi budući jedan dugogodišnji napredak. Recimo, Francuski taekwondo savez djeluje kroz njihove olimpijske centre, upravo na Mediteranu imaju nešto slično ovome. Očekivanja su velika. Želim što prije da počne. Nevene, koordinirao si sve ovo vrijeme sa oružanim snagama, HOM, za ovaj veliki, pa kažu svi, definitivno fenomenalni sportski kompleks koji će poslužiti ovim našim borilačkim sportovima. Jesi ponosan? Apsolutno sam ponosan, prvo jer ja sam inače iz borilačkih sportova potječem. Judo. I juda, apsolutno. I smatram da je ovo jedan veliki iskorak za borilačke športove. Ovakav jedan centar, takve centre sam viđao po svijetu još dok sam bio natjecatelja i kasnije u ovoj, ajmo reći, u administrativnoj ulozi koje sam bio. A osobito sam sretan zbog toga što ćemo još dignuti razinu ovih sportova koji su već do sada pokazali jedan značajan rast rezultata, osobito u zadnjih 5 godina. Ne bi tu osobno izdvojio ni jedan sport jer stvarno svaki od sportova u zadnjih 5 godina napravio velike rezultate i mi u Olimpijskom odboru očekujemo da ćemo to kapitalizirati, da li sada u Londonu ili u Riju, u svakom slučaju očekujemo medalju. Smještajni kapacitet prihvati gotovo 400 osoba, sportaši, treneri, prateće osoblje. Čak su tu i ekskluzivni apartmani. Mali Lošinj, grad, je na nekoliko kilometara udaljen. Dakle, zaželjeli se sportaši malo vreve na dohvat ruke. Idealni vremenski uvjeti vladaju tijekom godine na Lošinju. Staza za footing gotovo 7 km kroz borovu šumu. Izaslanstvo je bilo oduševljeno viđenim. Predsjednici saveza već su na licu mjesta dogovorili termine za svoje sportaše. Naravno, još u centru treba neke stvari dograditi, usavršiti detalje. Pitamo se sada što će tek tamo biti onda. Ono najvažnije, do sada su naši sportaši diljem svijeta putovali na pripreme tražeći optimalne uvjete za trening i ono malo mira prijeko potrebno uoči natjecanja. Sada, u Malom Lošinju, u jednom mjestu apsolutno imaju sve. Pusti euri ostaće dakle u buduće kod kuće. Saznali smo informaciju da restoran koji može prihvatiti gotovo 400 sportaša, toliko će ih i imati u raznim oblicima i mogućnost smještaja, za cijelodnevni pasion morat će pokriti trošak od 60 kuna po danu. Sportski trening i obuka vojnika, možemo reći da je to jedna jedinstvena aktivnost sa dva različita imena. S obzirom da danas u Europi i u svijetu postoji praksa gdje se državni objekti, da li su vojni i policijski, stavljaju u funkciju razvoja sporta koji je nacionalni interes. Ovdje će oni naći svoje mjesto za razvoj, ali i naglašavamo to kako njihov boravak ovdje neće biti na trošak poreznih obveznika, nego će on biti financiran, ali i onim okvirima koji su prihvatljivi s obzirom da se ovdje neće ostvarivati nekakvi posebni prihodi, nego će se plaćati samo ono što jeste trošak. Možemo li reći, generale, ovako za kraj, hrvatski novac ostaje u Hrvatskoj? Pouzdano. Mi znamo da i danas mnoge sportske ekipe odlaze izvan Republike Hrvatske na sportske pripreme. Ne treba zanemariti količinu novca koje i na taj način odlaze u druge države. Osobno smatram kako bi naši sportaši trebali sportske pripreme obavljati u Hrvatskoj i možemo reći dio toga sportskog novca, ali našega novca ostajao bi tada kod naših hotelijera, kod naših ugostiteljskih radnika i kod vlasnika restorana, znači potrošnja bi se obavljala u Hrvatskoj. Vjerujem da i od ove brojke o kojoj smo govorili, otok Lošinj ima velike koristi u izvanpansionskoj potrošnji. Još jednom, velika pobjeda hrvatskog sporta. Ideja koja je tinjala gotovo 6 godina dobila je svoj sretan završetak, zahvaljujući suradnji Hrvatskog olimpijskog odbora i naše vojske. Suradnja će biti nastavljena i na drugim objektima u Hrvatskoj, dojuče vojarnama, a i o njima ćemo vam donijeti neke ekskluzivne priče. Gospodo, veselimo se budućim vašim poentiranjima, a u korist prije svega hrvatskog sporta.